prethodnim emisijama predložili smo vam na koji to način možete postići praznično uređenje doma, a to ćemo učiniti i danas. Dnevnom boravku bi se trebalo posvetiti najviše pažnje prilikom stvaranja prazničnog ambijenta. Prazničnu atmosferu možete postići ukoliko na svoje prozore zalijepite novogodišnje naljepnice. Umjetni snijeg pomoći će vam da stvorite zimsku idilu. Pospite ga po jelci, oko jelke ili komodama. Na stolice, ograde, stepenice ili na kvake možete vezati mašne. Ukoliko vam nedostaju naljepnice, sprej za jelku ili umjetni snijeg, kako biste realizovali naše savjete, predlažemo vam odlazak u trgovački centar Merkur na Stupu, koji je partner emisije Top Meblo Home Info. Praznično uređenje doma odlično bi upotpunili komadi bijelog namještaja. Mnoštvo prirodnog svjetla, dominacija bijele boje i namještaj jednostavnih linija karakteristika su trendovski uređenog stana. Bijelim komadima namještaja postići ćete elegantan izgled doma, a bijela boja je i boja zimske idile. Veliki izbor namještaja u ovoj boji za opremanje vašeg dnevnog boravka, trpezarije, spavaće sobe ili bilo kojeg drugog dijela vašeg doma nude vam saloni Top Meblo. Ovaj namještaj vrhunske kvalitete i jedinstvenog dizajna uklopit će se u svaki prostor. Po svoj namještaj možete otići u najbliži salon Top Meblo i po pristupačnim cijenama izabrati komade kojima ćete uljepšati izgled svog doma, ali ga i učiniti udobniji. Vrhunski ležajevi sa gurtnama, žičanom jezgrom, ostavom za posteljinu i funkcionalnim naslonjačem za leđa sa mogućnošću podizanja. Top Meblo.